Bok, ja sam Lidija, radim u Aurodomu sa 8 godina i na poziciji sam unapređivača prodaje. Kad sam se tek zaposlila, počela sam na poziciji djelatnika u poslovnici. Ja sam sada na mjestu unapređivača prodaje koje obuhvaća pomoć kolegicama, što tehničke pomoći, što savjeti u prodaji da bi one bolje obavile svoj posao i tome slično. Omiljen mi je rad sa strankama, isto kao i pomoć kolegicama gdje imam neku komunikaciju, inače volim komunicirati s ljudima, a najmrski zadaci su mi općenito samo ono šturo gdje moram samo neke papire odrađivati, u biti iza klijenta imamo još dodatnih zadataka i to mi je nekako kao, ne da mi je mrsko, ali mi nije toliko drago kao rad sa strankama. Kad čuju da radim u Aurodomu, to je obično kolika je cijena zlata, kad si većinom Aurodomu svezuju za zlato. Ja kad sam došla raditi u Aurodomu, s tim mene je najviše privuklo to što uvijek iza sve imaš pomoć nekoga i uvijek ti je spreman neko dodatni savjet. Kad u nečem nisi siguran, slobodno nazoveš voditeljicu, bilo koga, uvijek je neko tu za tebe. Taj osjećaj neke pripadnosti koji svi mi kad se skupimo negdje i nađemo, taj tim i zajedništvo je nešto. To mi je lijepo u Aurodomu. Pridružite se Aurodomu s timu ako želite uvijek napredovati, uvijek nešto novo naučiti i nikada vam neće biti dosadno.